I poštovani gledatelji, već kada smo u Rijeci ovdje kod samoga bunkera, susreli smo i još jedne velike ljude kod nas i velike zvijezde, možemo tako reći. Znači Vivian Gleta, koja nas je, evo, ajmo reći, prva predstavljala na pjesmi Eurovizije, koja ima cijeli opus fenomenalan od kazališta do džeza nadalje. I naravno Voljen Grbec, koji je, šta da kažemo za Voljena Grbca, nego da je ono top bomba, ono čovjek pjeva tenor. Kako čujemo, on je jednostavno pobjegao u zadnje vrijeme malo od svih nas i otišao u mirovinu, ali tako? Što je nevjerovatno, mislim, ono, još čovjek kako pun force, pa mirovina, kako se snalaziš u mirovini? Ja nisam čuo ni za kojeg pjevača u povijesti čovječanstva da kad je otišao u mirovinu je prestao pjevati. To je kao da kažeš slikar je otišao u mirovinu pa više ne slika. Ćemo pjevati ili slikati ili svako će umjetnik će se baviti svojom umjetnošću dok bude živ, jel tako? Tako je, bravo. Ovo je formalna priča, ne? Samo formalna priča, ali nastaviš sa glazbom. Naravno. Čemu tu je pedagogija jaka i učenje? Pa pedagogija je jaka, evo mi smo se iskupili ovdje u kontekstu ove priče o Anji Viktoriji Peršić, koja je evo naša, na neki način naše dijete, jel, pjevačko, koja je pokazala jedan izuzetni talent. Stvarno, ona je jedan od vrhova uopće od svih naših učenika. Puno ih je bilo, da ne nabrajamo, Franka Batelić, Antonio Krištofić, daleko bi dogurali, Sabrina Heberi. To su sve ljudi koji su s nama počinjali kao djeca većinom i napravili poslije velike karijere. Pa Anja Viktorija, evo, sljedbenik tog nekakvog trenda ili ciklusa. Puno smo im posvećeni, naravno da nastupamo ne tako često, naravno, zbog korone, što nam je dobro došlo, jer mi smo znali po ljeti imati po 30 koncerata. Ti se sjećaš da smo surađivali još u davna vremena, ali ovo ljeto smo si malo priuštili. Evo, ja sam se prvi puta svaki dan ovo ljeto kupao. Možda prvi put u životu, od djetinjstva. Odlično. Za one koji ne znaju ga, Volja nam inače išli u novinarske vode, imaju sve talk show i više si posvećeni turizmu u zadnje vrijeme. Znači i turizam i glazba, biti sve je spojeno. Dobro, to je krenulo od fotografije, pa sam onda malo prešao u novinarstvo, pa sam radio nekakve reportaže za ove lifestyle časopise i sad u zadnje vrijeme, kako je normalno da fotografija pređe u video, dosta radim video spotova i to me raduje. Jer to je nešto što ostaje, kao i ove emisije koje sam radio. To je nešto što će se možda za 20-30 godina možda gledati, ne? Godinama si bio u Hrvatskom narodnom kazalištu ovdje u Rijeci i što ti najviše nedostaje? Pa dobro, prijatelje ne moraš sredati u kazalištu. Prijatelji iz kazališta, neke drage ljude, evo neki dan sam bio na nekakvoj fešti i došao jedan moj dragi prijatelj, Cibe iz Nevere, lijepo smo skupa pjevali i neovisno od toga nismo se vidjeli u kazalištu, nego u drugu tako puno ima ljudi pa se sretneš ovako za stolom ili negdje se nađeš i onda se družimo, jedemo, pijemo, pjevamo. I to je to, znači... Tako je, pravi ljudi su pravi ljudi. A od kazališta što ti najviše nedostaje, možda neki prostor ili... Pa, gle, pojednostavljeno rečeno, ja ne spadam, ima puno mojih kolega koji žele nastaviti karijeru do iznemoglosti. A ja sam nekakva druga vrsta, ja sam toliko predstava odpjevao i toliko produkcija i jednostavno malo osjećam taj zamor materijala, nije da ne bi mogao sad više pjevati, ali sad me više ove druge stvari privlače. Što najviše voliš? Koji žanr? Pa gle, ja najviše koji žanr? Pa recimo, ajmo reći, jazz standard koji u sebi ima elemente i šansone i evergreena. Znači, jazz zbog te igre boja, harmonija i tako dalje. Volim, naravno, kao svaki pjevač koji njeguje svoj instrument, volim melodiju dugačku, što ne znači da i u jazzu može biti jedna bel canto melodija, jedna lijepa nosiva. A ono što daje jednu težinu, jednu intimu je tekst. Recimo, šansona je jako predana tekstu. Tako da vidim da i sada, recimo, na Chanson Festu ima sve više šansona sa puno elemenata džeza, a i francuske šansone i evergreena i tako dalje. Mislim, glazba u svakom raste, ne? Ima kao buket cvijeća kad radiš, onda imaš sve nekakve razne boje, uklapaš i stavljaš, ukusno uklapaš u jedan stil. Da, kako sad sve to skupa spajaš zajedno, od svih ovih različitih žanrova. Prošle godine su doletile neke nagrade? Pa evo, to je recentno. Ja sam silno htjela da ti napraviš intervju s Anjom Viktorijom Peršić, jer smo mi na nju jako ponosni, kao i na neke druge naše, ali sad je ona naša zvijezda, baš koja nam obasjava. Još uvijek se osjećam tako, imam osjećaj da letim zbog njenih nagrada, jer toliko smo posvećeni bili njoj i tom njenom nastupu da
nekako si sretniji čak i kad se tebi dogodi. Tako da sam potpuno zaboravila na Svoje sebe. nagrade. Dobro, da I čujemo. eto, ova godina je mirna zbog cijele ove priče oko korone i treba da je mirna i pažljivi smo i odgovorni smo, ali prošle godine sam dobila 2 nagrade, isto stvarno sam užasno na njih ponosna. Jedna je bila na festivalu pomogni mi reći, Melodije Hrvatskog juga u Opuzenu. Glazbu je napisao Emir Kulenović, sad posljednjih 5-6 godina surađujem sa Emirom Kulenovićem koji je jedan sjajan kompozitor, inače i pulski odvjetnik. I tako aranžman je radio, naravno, Aleksandar Valenčić i sve pjesme Bez koje Aleksandra Emirovi... ništa. Sve radi Aleksandar, to je to. Familija, ali... Bravo. Znaš, kad se tako s nekim poznaš i posao postaje sve kreativniji jer se kao ljudi dublje Naravno, znamo, jer se toliko psihološke detalje jedni oko drugih poznajemo i to stvarno jako pomaže i kreativnom radu. Uglavnom, dobila sam prvu nagradu žirija. Smo dobili, a gospođa Vesna Bojinović-Grubić je napisala tekst i ona je zapravo to nekako lansirala. Tako da sam i s njom počela, sa tom gospođom Vesnom, počela sam jednu suradnju. Prvu nagradu žirija smo dobili i to mi je bilo užasno veliko iznenađenje zato što ta pjesma itekako ima elemente roka u sebi, a osvojila je Jadran, gdje su klape bitne, tako, gdje je ta nekako ozračje. Da. I odjedanput je žiri, vidio je gospodin, suprug od Zorice Konđe, je bio u žiriju i baš... Evo, baš sam ponosna, maestro Joško Banov. I zahvalna sam direktoru festivala koji je Premujan, naš prijatelj Škarpona, i sreli smo se ovog ljeta čak i na Krijalu. Bravo. Na Premudi. A druga, evo da samo spomenem, i nakon toga na šansonu smo osvojili Tamara Obrovac. Suradnja s Tamarom Obrovac mi je isto jedna... Zanimljiva stvar, ne samo zanimljiva stvar, nego sam jednostavno koketira sa etnom. Čast. Ja moram tu dodati jer ona to neće reći i u redu je da se ne hvali sama, nego da ja hvalim. Jer Tamara je napisala prekrasnu pjesmu, poslala je na šanson, rekla je ja nažalost ne mogu tu pjevati pjesmu zato što naravno ona je posvuda po svijetu, to još nije bilo korone. Kaže jedini ko to osim mene može otpjevati je Vivian. Lijepa priča. A još ima jedno veliko iznenađenje, to moramo najaviti. Mi smo prošlo ljeto snimili spot za tu pjesmu u Parizu. A još se mora smontirati. Čekamo, ja ga naravno dugo radim, jer ja kad radim spotove, to su filmovi, to ima pod 100 kadrova, 120 kadrova i onda ja to polako radim na tenane, bi rekli Slavonci, ali kad bude spot... Francuski spot sa hrvatskim režiserom. Sa šansonom. Opa, to je to. To jedva čekamo, to ćemo se naravno onda opet naći u gostovanju. Evo, poštovani gledatelji, ovo je sad jedno bilo brzo javljanje, znači ovdje iz samog središta grada, sa Vivian i sa Voljenom. Mi se naravno veselimo svakim vašim koncertima, čim ova korona malo prođe, da toga bude i vaših samostalnih koncerata sa svim stvarima koje ste radili, a to je super mješavino, biti pop i klasika, to mi se uvijek sviđalo, bude zanimljivo. Glazba je glazba. I šta je veli jedan moj kolega, kaže, ako se nešto lijepo izvodi kvalitetno, uopće nije bitno koji je stil. Istina, da, slažem se. I od srca, baš da je iskreno. A to je još... To je najvažnije. Dodatni začin. Evo, dragi gledatelji, ovo je bilo jedan, nadam se, ugodan razgovor, i vama također isto, ali ad hoc, ovo smo stvarno dogovorili u minutu da idemo malo popričati, da evo, dragi gledatelji i vaši obožavatelji vide gdje ste i što ste, ali imat ćemo i uskoro, naravno, još kad bude taj spot, onda ćemo se opet morati naći da malo više prodiskutiramo. Dragi gledatelji, toliko za sada, čujemo se, vidimo se uskoro i sve najbolje danas. Ćao.